Dobar večer i dobrodošli u besjedu kod Bogumila. Ja sam sestra Blanche Flor. Ja sam sestra Marija Mina. I nas dvije vas večeras pozdravljam u 53. izdanju besjede kod Bogumila i od srca zahvaljujemo što ste nam pomagali u ovih godinu dana. Koliko god to zvučalo isprazno kako se kaže, bez vas ne bismo bili ovdje, ali zaista je tako. Hvala vam što ste ovih godinu dana subscribe-ali ste, znači pretplatili ste se, pozivali ste prijatelje, šerali ste naša videa, pratili nas na Facebooku. Dakle, zaista od srca hvala, duboko smo zahvalni na svemu tome, cijenimo to i trudit ćemo se biti još puno, puno bolji. Dalek je put pred nama, nadamo se uz vašu pomoć i idemo dalje. Što se tiče večerašnjeg prijenosa, odmah se moramo ispričati na početku. Nažalost, nismo bili u mogućnosti emitirati live ovaj prijenos, malo smo bili spriječeni. Vidite, i nema klasične pozadine, onoj u kojoj jesmo. Knjiga djeda Ivana iza nas, zid je na putu, smo u novom ambijentu, ali večerašnja besjeda se snima kao da smo u live režimu, dakle nema montaže, nema izbacivanja, mijenjanja. Mi se ponašamo kao da je live i tako vam dolazi ovaj video. Hvala vam unaprijed za to što ćete, i to vas sada molimo, da ovaj prijenos šerate na svom Facebook zidu ili da ga šerate na zidu grupe čiji ste član i mislite da bi ta tematika mogla biti slična. I još jedan hvala, večeras smo puni zahvala, tako počinjemo, na svim komentarima, na svim pitanjima. Mi smo uzeli njih u obzir, drago nam je i zahvalni smo što ostavljate komentare i pitanja i odgovorit ćemo, skupljamo ih, radimo neku arhivu i bit će sigurno besjeda kao što je već bila, u kojoj ćemo ih sve spojiti u jednu grupu i naravno skupinu pitanja i odgovoriti na njih, naravno zahvalivši upravo osobno vama koji ste ostavljali te komentare. Večerašnja besjeda je zapravo predstavljanje naših časopisa. Ja u rukama držim zapravo zadnji časopis koji je izašao nedavno, dakle 2020. godine. Oni, inače ti naši časopisi, za sada izlaze jedanput godišnje. Imamo 5 časopisa, neka druga izdanja. Recimo ovaj od prošle godine. Ovako malo ćemo naslovnice brzinski pokazati. Ima još ovaj dok mi se cijeli ovaj sistem ne raspadne. No evo, večeras smo se nekako, moramo dizanje, da mi je 5 ruku možda. Evo ovako. Naši časopisi izlaze jedanput godišnje, za sada. Ako dobri Bog da, možda ćemo imati i tjednike i mjesečnike. Naravno, mi bismo to voljeli, tematike ima, sadržaja ima. No za sad izlaze jedanput godišnje i vezani su zapravo za godišnji susret, koji bogumirsko-katarski susret koji je u Španjolskoj. I sad ćemo upotrijebiti malo nepoznatu riječ, to je Panteon. To je naziv našeg godišnjeg susreta. On bi zapravo, sestra Marija Mina, označavao nešto što se u hrvatskom jednostavno govori. Ili sabor, ili kongres, ajmo reći najbliže toj riječi. Zato što je zapravo skup, ne samo Bogumila i Katara, nego svih gostiju, svih dobrih ljudi, prijatelja, simpatizera, svi oni koji žele približiti se Bogumilima, upoznati djeda Ivana Bogumila, upoznati kulturu, način života. Da, dosta je. Taj sabor traje 2 dana uz sve izlagače, predavače. Ima malo plesa, malo znači glazbe. Zaista je raznoliko, šaroliko, i nekako je sve to zaista zbijeno u ta 2 dana. I onda je uvijek takav težak zadatak zapravo kako sve to što je zaista doživljeno staviti na list papira. Međutim, moramo napomenuti odmah za časopis da on izlazi svake godine nakon tog sabora,
ali i tematski, naravno, tiče se bogumilstva, duhovnosti, filozofije, antropologije, ali zapravo su ti časopisi, iako nastaju, iako su motivirani uvijek istim susretom i onome o čemu se govorilo na tom susretu, o čemu se promišljalo, zapravo su časopisi neovisni jedan od drugog. Znači, da. Vi možete uzeti sve časopise i imat ćete različite teme ili možete zapravo uzeti jedan broj i opet ništa vam neće značiti, neće biti problem ako broj prije ili broj nakon, naravno, da, niste čitali. Da. Tako da, i tako su i podijeljeni časopisi na kategorije tema. Već smo nešto spomenuli, dakle, kultura, duhovnost, mitologija, antropologija, reportaža, filozofija, sve je to smješteno. Nešto od toga je izdvojeno za naslov. Da. Inače, važno je spomenuti one koji pišu, odnosno one koji su govorili na tom saboru, a čiji su onda govori ili mišljenja prebačeni u časopis. Naravno da najveći broj članaka i naslova i obrađenih tema pripada ocu Ivanu, odnosno djedu Ivanu i o temama o kojima je on govorio na saboru. No, osim toga, tu su i izlagači, dakle gosti iz cijelog svijeta. Sad da mi vama idemo njihova, recimo, ovako to izgleda u časopisu, da mi idemo vama izgovarati njihova imena, vjerojatno to vama ne bi ništa značilo, no u zemljama iz kojih dolaze, da. Tu i piše odakle dolaze, koje su njihove uloge, zanimanja, na primjer iz Čila, iz Ukrajine, iz Vijetnama, iz Indije, evo recimo profesor filozofije na Alabamskom sveučilištu iz Sjedinjenih Američkih Država ili jedna ruska književnica. Oni su svi oni koji su bili, koji su se susreli sa djedom Ivanom i koji su onda pisali i svoje dojmove koji su poput, ajmo ih nazvati ambasadora dobre volje, zapravo dijelili ono što su doživjeli na tom saboru i svoj, naravno, dojam i doživljaj, ali i konkretno ono što bi mogli donijeti u svoje države među ljude s kojima žive i podijeliti nekako zanimljivosti sa tog sabora. Da. Osim članaka u samom časopisu, pokušat ćemo vam negdje, evo recimo na ovoj stranici pokazati, ima jako puno poezije koju djed Ivan piše i tu imamo svaki put problem sa prijevodom. Sa prijevodom. Da, i evo unaprijed se ispričavamo. Obično se časopis izdaje brzo, nemamo još, nismo još u mogućnosti i nismo pronašli adekvatnog suradnika. Nadamo se da, evo, ako gledate ovo i osjećate se spremnim i željnim da biste mogli sudjelovati i pomoći, mi prihvaćamo pomoć, dakle, neku pjesničku dušu, tražimo ozarenu pjesničku dušu koja osjeća liriku, koja misli da bi se mogla pronaći u tome da, evo, pomogne, da ti naši prijevodi budu zapravo bliži izvorniku, jer to je problem. Neki od nas koji čitaju to u izvorniku, zaista onako nekako bude tuga oko srca. Kad vidiš koliko god je dobar taj hrvatski prijevod, znaš da može bolje i znaš da u tvom srcu nekako postoji uvijek težnja da to bude što bliže izvorniku i to bismo zaista voljeli da je tako. Ima jedna novost za razliku od prošlih brojeva, a to je pojmovnik ovaj na kraju, sestra Marija Mina. Da. Zašto nama treba uopće pojmovnik? Pa zato što naš djed Ivan Bogumil kao preozaren, on živi u takvom stanju, preozarenom, uvijek ima nove pojmove. I za nas je to svaki put novo, a posebno za ovaj časopis. Teško je, ako možda možeš pročitati, pa evo, onako primjer, 10 za redom ili kraće. Na primjer, Ahriman, kao zli duh, u prijevodu zli duh, Ahura Van, kao snažna molitva u Kristo Ahura Mazdizmu, pa na primjer jasna, što u prijevodu znači svjetla žrtva, svakodnevni pothvat podobrenja, jurodivost. Da.
nerazumno ponašanje. Da, mi smo ubacili taj pojmovnik u ovaj novi broj, trudit ćemo se nadopunjavati ga i popravljati objašnjenja koja smo stavili u njega. Jednostavno je potreban zato što da se netko ko ima prvi put bogumilsku literaturu u ruci da otvori negdje i vidi kšatra varija, da, jednostavno što to točno znači, ne bi baš bilo jasno. Tako da, evo, da, pokušali smo to dodati, inače u naša izdanja dajemo te pojmovnike da čitatelju bude što lakše. No, možda nam nekako krenuti polako u teme koje su bile zanimljive. U samom časopisu počinje se s mitologijom. Dosta zanimljivo i možda nekom običnom čitatelju će to biti interesantno, jer recimo dotiče se nekih zoroastrijskih tema. Zoroastrijskih tema o kojima se zapravo u literaturi ne može, može se pronaći, ali ne onoliko i o samom Zaratustri da, i o... Sam izvor nepoznat je potpuno... O mitologiji onako malo više razjašnjeno i ima jedan dio na samom početku časopisa gdje se govori o tom Ahura Mazdi, dobrom božanstvu, i o njegovom suparniku Ahrimanu, zlom bogu. I opisuje se njihov susret, njihov sukob, i kaže se u jednom dijelu, što je meni recimo bilo posebno zanimljivo kad sam čitala, pobijediti Ahrimana nemoguće je u duhovnim svjetovima. Ahura Mazda odlučuje stvoriti trodimenzionalni svijet. Znači, jedino u kontekstu zemlje, jedino u kontekstu trodimenzionalnog svijeta se daje mogućnost pobijediti zlo. Meni je to bilo, da, to je posebno zanimljivo. No, osim toga, sestra Marija Mina, šta je... Da, šta je... Osim mitologije... Recimo ovdje ovo poglavlje, možda možemo pokazati taj lik. Može, evo, djed Ivan Bogumil otkriva pramajku čovječanstva pod nazivom Advisura Anaita. Prekrasna lik, jedna od hipostaza. Možda objasniti što je to, što to ime njezino znači. Znači, Ardvisura Anaita kao neporočnost i snaga. Ona koja je velika snaga neokaljanosti. I ima još ovdje, meni još nešto potresno, gdje se otkriva kao mlijekohraniteljica, znači ovaj ovdje, kako to nazvat, fontanirajući mliječni gral Artemide mlijekohraniteljice. Eto, to mi je prekrasno, gdje Bogorodica se objavljuje kao mlijekohraniteljica. To je bilo jedno od... Zanimljiva je zapravo ta cijela konotacija o kojoj se govorilo na Panteonu ove godine, odnosno 2019. Točno. Godine, uopće taj koncept mliječne galaksije, da, kako je mi poznajemo. Do sada nekako čovječanstvu poznata samo ta neka mitološka varijanta odnosno iz grčke mitologije, što je porijeklo te riječi. Znači, galaksija znači mlijeko, to je boginji Heri koja je prsnulo mlijeko kada je hranila Herakla. I zapravo u mnogim kulturama, narodima i civilizacijama to božanstvo sa više grudi, sa ono koje hrani mlijekom, u starijim civilizacijama je bilo prisutno. Međutim, kasnije se nekako nestaje tog lika majke. Da. Kako se zapravo majka briše, njena uloga, njena važnost kroz stoljeća, tako i nestaje važnost tog samog njenog lika hraniteljice. No, ono što je bilo zapravo nevjerojatno i o čemu piše u ovom članku je da nije samo majka mliječnog puta, nego je pramajka mliječnog puta, znači majka svih galaksija, majka svih zemalja, svih planeta, svijeta, ali i od svih majki ta arhetipska majka, ona koja i rađa tu istu galaksiju i hrani. Jer ovdje se govori, postoje dva različita tipa mlijeka, mlijeko dobra i mlijeko zla. I naravno da je onda hranjenje tim Ardvisurinim
mlijekom, onom koje umnaža neporočnost u čovjeka, što samo njeno ime i kaže, zapravo jedini put čovječanstva. I već sami članak počinje sa rečenicom Ardvisura Anaita, najstarija je od boginja. S njom se ne mogu usporediti ni bogorodica, ni jedna ostala. I to zvuči, u jednom trenutku to čak može zazvučati kao kakva je to uopće neka hijerarhija, neko vrednovanje. Ali u biti iza toga se zapravo krije taj povratak ka iskonskom. Da. Ka tom praiskonskom odrazu, praiskonskom licu pramajke, one iz koje se rađa sve ostalo. Da. Možda da spomenemo i uspinjanje na Sasavadar. Dobili smo uputu da je Hera kao Zeusova žena zapravo mrzila Herkula, odnosno Herakla. Čak i zapravo bila je ubacila one zmije u kolijevku da ga ubije. Galaksija je nastala od Zeusa kojega je hranila koza Amalteja. I onda je prsnulo to mlijeko. Čovjek uči dok je živ. Da. I zato nije ni slučajno što je zapravo, evo, prve dvije teme koje se pojavljuju su iz Ahura Mazdijske tradicije i ovaj broj je zapravo uvod i otvara tu cijelu tematiku Kristo-Ahura Mazdizma. O tome se govorilo puno na ovogodišnjem panteonu i to je odvajanje Krista od te judeokršćanske tradicije, od tog preoblikovanog Krista, odnosno da, od poruke Krista požidovljenog, da, od poruke Krista koja se zapravo nakalemila na dugotrajnu rabinsku tradiciju. Djed Ivan je o tome nekoliko puta pisao u svojim knjigama o porijeklu Krista, o porijeklu Bogorodice iz Partskog carstva i u sadašnjem broju časopisa se samo zapravo razrađuje to, ta povezanost i vraćanje Krista zapravo ka njegovom autentičnom izvoru. Da, da. I originalnom liku. Zato i uopće članak o Ardvisuri Anaiti, ime koje je nepoznato nama, ali zapravo ime koje postoji jako dugo u tradiciji. Da. No, kaže da, Bogomajka se objavljuje s djetetom na rukama kao znak da je čovječanstvu neophodna hrana odozgo. Ona je ona koja rađa odozgo. I na avestijskom je bio takav izraz, odnosno naziv za nju, a to je bilo Vahišta. Znači, ona koja rađa odozgo. I to kad izgovorimo, recimo, može čak zvučati trivialno. Kao pa da, naravno, majka, ja sam njeno dijete. Međutim, pitanje je koliko mi zapravo jesmo njena djeca. Ako mi ne primimo njene sastave, ako se mi ne nahranimo od njenog mlijeka, ako mi ne čujemo njenu riječ, ako mi ne vidimo njeno putovoditeljstvo, onda je pitanje i koliko jesmo njena djeca. Njena djeca, da. No da, idemo izgovarati samo rečenice. Evo recimo, ja sam ovdje na ovom članku Sunce mi ne, u srcu bogodjeteta, mi ne kao božanska, nebeska, neopisiva ljubav. Ide radikalno uznemirujuća ta prva rečenica. Čovjek je Ahura Mazda, veći od grešnika i veći od Boga. Najviši među višnjima. Kako si ti, sestra Marijamina, doživjela pa, taj dio? Meni je to potresno. Znači, apsolutno u toj izjavi, u toj rečenici, taj grijehocentrični pogled na sebe, na čovjeka, on pada u vodu. Znači, to sve što je u biti religija učila, ona isto pada u vodu. Znači, čovjek je Bog. Ahura Mazda je u biti Bog. I meni je to potresno. Da je čovjek u biti pozvan raditi čuda.
Da. pozvan pobijediti ovu palu prirodu, pozvan u biti živjeti čisto onako kako danas uči Ivan Bogumil, djed Ivan Bogumil. Što znači da ljudsko srce ono nije samo ograničeno za bližnje, za one koji tebe okružuju, za onu šakicu ljudi. Čovjek je pozvan širiti svoje srce za desetke, za stotine, za tisuće, a možda i za milijune ljudi. Čovjek je pozvan da mu srce bude onda kao mliječna staza. Da. Veliko i neobuhvatno i nezamislivo veličinom nama. E, a da bismo to nekako mogli shvatiti, u istom tom članku se kaže isključite raciju. Sve dok raciju radi, srce spava. I u članku se dalje razrađuje misao da bismo bili posvećeni majci, da bismo postali njenim bogodjetetom, mora nam srce biti uključeno, srce mora biti otvoreno. Moramo zaista biti poput tog bogodjeteta. I kaže, kako novorođenče govori, Da, kako je to uopće moguće, moguće. on nema racio. I mi smo pozvani biti onakve duše kakve smo bili kada smo živjeli u idealnim svjetovima u kojima nema zla. Znači, ja možda ponovit ovu rečenicu. Znači, pozvani smo biti onakve duše kakve smo bili kada smo živjeli u idealnim svjetovima. I spoznavši zapravo zlo, mi smo prestali biti djeca Bogomajke. Odnosno, izgubili smo jednostavnost, transparentnost, prostodušnost. Da. Izgubili smo u biti to dječje, nevinost. Da, ima toliko misli koje zapravo samo da izdvojimo jednu rečenicu, već o njoj se da jako puno promišljati. Recimo, ima jedan članak, zove se Zapanjujuća radost nebeskog rođenja, u kojoj se govori o konceptu koji su mnogi filozofi 20. stoljeća istraživali, poput Solovjeva, Berdjajeva, a to je o bogočovječanstvu, o bogočovjeku i o toj granici između čovjeka Boga i Boga čovjeka, koliko je tanka linija, pogotovo u suvremeno vrijeme, između zapravo ta dva pojma. Recimo, meni je taj članak bio zanimljiv zato što se direktno pojam Boga čovjeka spaja sa konceptom dobrote. Dobar jednako čist. Život s čistim mislima nije meditacija, već oslobođenje od racionalnosti. I to je jedna velika zamka koja mi se čini da je nekako prisutna u bilo kakvim nekim kontemplativnim ili filozofskim razgovorima, promišljanjima, a to je da se teži nekakvom kompleksnom i kompliciranom objašnjavanju bilo kojeg pojma, karakteristike, vrline, čega god. Znači, o dobroti, o čistoći, o hrabrosti, ako se, kada se god o tome promišlja sa nekog, a kamoli onda još o Bogu čovjeku, sa nekog filozofskog aspekta, onda uvijek se teži da to se tako komplicirano objasni da kad ti čuješ tu rečenicu, da je trebaš prvo sebi zapisati u bilježnicu, onda još doma jedanput pročitati, onda zapamtiti taj citat tog filozofa Da. i onda zaključiti znam da ništa ne znam. Da, i sve isfilozofira, da. A ono recimo što je meni bilo uvijek zanimljivo i kada slušam djeda Ivana uživo i kada čitam njegove knjige i kada čitam njegove časopise, članke, teme o kojima piše, što su njegove misli uvijek jednostavne. I one su bistre, čiste i onako sjednuti u Transparentne, da. srce. Mislim, sama ta ideja dobar jednako čist, o tome već, o ljudskoj dobroti, o čistoći, o djevičanstvu, već se o tome može razvijati zaista jedna velika misao. I uopće kada govori i o terminu, o nečemu o čemu su promišljali mnogi filozofi, poput bogočovječanstva, zaista uvijek jednostavno, ali vrlo, vrlo blisko. Čovjek bi se, bez obzira na dob, trebao rađati odozgo svaki dan.
zapanjujuća radost zbog beskonačnog nebeskog rođenja. Znači, čovjek bi svaki dan trebao ostaviti onog sebe jučerašnjeg, ići ka novim pobjedama, ići ka novim situacijama, ajmo upotrijebiti takav izraz, prevazići i ono dobro i ono loše i zaista cijelo vrijeme biti u tom stanju i duhovne bitke, ali i želje za novim sobom, da. Promijenjenim, ne jučerašnjim. Postati što čišćim, što boljim, što promijenjenim. Da. Izbljuvati, bolje reći, ono sve iz sebe i nikad se više na to ne vratiti. Da, vraćati se u svoj onaj pravi iskonski odraz. Odraz, da. Moramo još jedino podsjetiti, kratku pauzu, subscribeajte se na naš kanal na YouTube-u, pratite nas na Facebooku, lajkajte našu stranicu i naravno ako ste u mogućnosti, šerajte naše videe ili prijenose kada smo uživo. E sad, došli smo do pojma Adelphopoiesis. Stvaranje bratstva. Da, djelovanje bratstva. Što u prijevodu znači djelovanje bratstva. Meni, nekako po meni, baš je povezano sa prijašnjim člankom. Na način što, recimo kada se god govori o konceptu tog čovjeka Boga, onda je on uvijek sam. On uvijek teži ka svojim osobnim ciljevima. On teži ka osobnom prosvjetljenju, ispunjavanju svjetlošću, samospoznaji, samo usavršavanju. E, a kod koncepta Boga čovjeka je to zapravo nemoguće. Ne možeš... Ne možeš sam. Ne možeš sam. Da, i vrlo jednostavno. I zapravo nema Boga čovjeka bez bratstva, kao što ni bratstva nema bez onoga koji teži zapravo vratiti se u svoj originalan odraz, odnosno postati božanstvom. Božanstvo, da. Možda možemo prokomentirati nešto iz ovog članka, ima takav... Pa da, evo, na primjer, za samca život završava fizičkom smrću. A da biste dostigli besmrtnost, potrebno je transcendentirati srce, odnosno jednostavnim jezikom sjediniti se s braćom i sestrama. A da bi to učinili, treba steći čisti um, čisto srce, čistu savjest i taj, kako ovdje piše, zaštitni bogorodični pojas. Meni je to prekrasno, sve je objašnjeno. Tada u biti ne živiš sam u svom tijelu, samo za sebe, za svoje neke potrebe narcisoidne. A već u bližnjem i radi bližnjega i za bližnjega. Da, je to prekrasno. Je, slažem se. I govori se u časopisu o tome kako je zaista bilo puno tih pokušaja bratstva na zemlji. Da. Od vojnog, mafijaškog, proleterskog. Imali su neke zajedničke ciljeve, možemo to tako reći. Ono, htjeli su, neki su bili uvjetovani na strahu, neki na ucijeni, neki radi nekog osobnog profita, neki još uvijek možda sa željom neke promjene svijeta. Međutim, nijedna od tih bratstava, kako kaže ovdje Ivan, ne vrijede ništa u vječnosti. Zato što istinsko bratstvo su božanstvo. Odnosno, onaj čovjek koji je sebe pomoću bližnjega promijenio. Da, koji... i možda naglasiti da u biti zbog čistog temelja u biti ovo bratstvo ima smisla. Da, čistog izvora hoću da. Reći. Mislim na djevičanstvo. Zahtjeva istinsko bratstvo, zahtjeva sjedinjenje srca i čistoću motiva. No koji može Prekrasno, biti čišći da. Motiv? Od misije Boginje Majke na zemlji, za svakog od nas osobno i globalno gledajući za zemlju. I onda još stupanj više za zemlju koja onda u tom slučaju ima svoju ulogu i u galaksiji i u nepreglednim tim područjima zaista univerzuma. I ovo što si ti rekla, sestra Marija Mina, koliko to se u članku ide se baš detaljno i to koliko su djevičanstvo i bratstvo
povezani, kako su u tijesnoj izravnoj vezi. Jer zapravo svim ovim bratstvima koja smo mi spomenuli, upravo je djevičanstva i nedostajalo. I te čistoće motiva, čistoće od njih, osobno želje za djevičanstvom, za promjenom, za pročišćenjem i onda kao takvi donijeti plodove svoje transformacije, plodove svoje promjene za viši cilj i radi višeg cilja. Ima puno komentara, inače kod članaka, unutar svakog članka, zato što inače Panteon, odnosno taj sabor, on funkcionira, to nije samo jedan govornik, u ovom slučaju djed Ivan koji je ex katedra i onda on tamo sjedne, odnosno stoji i objašnjava, nego se uključuju. Svi, vrlo je aktivno, vrlo je živo i samo on kada govori mnogi očevi, braća, sestre. Svi se uključuju, izmjenjuju se razni predavači, baš je ono... Da, ali ono što sam htjela reći, baš u tom trenutku nastanka neke teme, kada se o njoj govori, naravno, djed Ivan tako daje neke koncepte o kojima je promišljao, koje je htio podijeliti s publikom, zapravo svi oni koji u tom trenutku se osjete nadahnuto od onoga o čemu on govori, mogu pristupiti mikrofonu. I ono što je meni recimo bilo zanimljivo jako na prvom saboru na kojem sam bila, prvom Panteonu, je što nije bilo distance između publike i govornika, odnosno nas koji smo slušali. On je više puta pozvao priključite se. Da, podijeliti svoje ozarenje. Evo, meni se sviđa ovdje jedan komentar. Može. Član, jedan pjesnik, novinar iz Ukrajine, napisao je: imam 72 godine, ali osjećam se kao da imam 27. I sad on kaže zbog čega je, koji razlog tome, kaže: Panteon mi je dao novu snagu. Sve što sam vidio duboko me dotaklo. I zaista, evo, mi možemo posvjedočiti, s obzirom da već smo, evo ja mogu posvjedočiti, s obzirom da sam možda više bila na Panteonima. Čak ti stariji ljudi, oni ne izgledaju tako. Oni su zaista izgledaju mlađe i... Meni je to potresno što oni se isto nadahnjuju tim duhom Panteona. Ja se slažem sa tim i doživljajem Panteona. Općenito, evo, ako smo već bile, onda valjda smijemo nekako i podijeliti. Pa, nadam se da smijemo. Da, nije ništa, takav susret je u kojem nije ništa uštogljeno, u kojem nije ništa, nešto gdje se ti osjećaš da će se išta krivo dogoditi ili da je to... nekakav isprazan susret, stvarno je vatreno u svakom trenutku. Kojeg što god se prikazuje, baš se osjećaš sam ti kako tebe to ispunjava, kako te nadahnjuje i koliko, bez obzira što si tamo prvi put i što vidiš te ljude prvi put, imaš osjećaj da ih poznaješ čitav život. Da. Nema nikakve distance među ljudima. Većina ljudi tamo koja dođe se zapravo i vide. Dobro, neki, naravno, oni koji dolaze dugi niz godina se poznaju, no čak prema ljudima koje vidiš baš vlada jedan taj izraz koji smo upotrijebili, Adelfo Poezis, sjedinjeno, bratski, to bratski, sestrinski, osjećaš te ljude jako bliskima. I htjela bih još samo, prije nego što se malo prebacimo na druge časopise, spomenuti ono što se događa nakon Panteona, nakon sabora. To bude baš ono dva dana tako svjetlih tema, nadahnutih, od kojih se osjećaš naravno i ushićeno i drago ti je da si sudjelovao, da si bio na nečemu čega se, gdje su ljudi koji žele promijeniti svijet i dobar je taj osjećaj zapravo s kojim se vraćaš, a kojim naravno ne piše. Vraćaš se naravno ispunjen, pun blagodati, ipak je to koncentracija duha. I samo smo htjeli spomenuti da u ovom zadnjem broju časopisa imamo nešto više u našoj praksi, o čemu smo govorili, dakle taj bogumirski, odnosno jednom dijelu prakse bogumirskih 4K, taj katarza, kupanje, klanjanje i kolo.
Tako da, evo, preporučamo, slobodno se javite, ima i QR kod na kraju, da. Tako da... Ipak časopis, on može nekako više približiti način života današnjih suvremenih bogumila, možda više nego što to može čitaču knjiga. Časopis ipak ima slike, ipak ima jedan sadržaj, kulturni, povijesni i praktični dio. Same te raznolike teme koje su unutar njega isto tako pomažu, zato što ima za svakog ponešto zapravo i može pokrivati različita područja i tako i je. I u više različitih brojeva se zapravo, negdje se na primjer u ovom zadnjem broju je reportaža iz Garabandala. Uopće nešto malo o povijesnom kontekstu Garabandala. Sjećam se u ovom od prošle godine je recimo o zajednici španjolskih Katara, dakle onome što, o zajednici koja živi u Španjolskoj, recimo o Mozartu, o utjecaju njegove glazbe. Dakle, ide se zaista u raznolike teme, dakle od muzikologije, iz reda filozofije, kulture. I pristupačnije u tom slučaju, ajmo reći to tako, naravno sve ovisi o osobnom ukusu, pristupačnije u tom slučaju od knjiga, zato što svega ima pomalo. Da. I onda se svako može pronaći u tim različitim temama. A i onaj koji želi simpatizer Bogumila ili onaj koji želi više upoznati tu kulturu, on zaista može ovaj časopis približiti sve to jednom čitaču. Da, i sama forma, odnosno način oblikovanja je zanimljiv, zato što osim poezije, osim članaka, osim tih rasprava koje unutra imaju, osim seminara, fotografija, postoje zapravo i ti prikazi, grafički prikazi, razne simbolike koja stoje iza te velike duhovnosti, koja se onda uključuje u časopis, što je recimo vrlo jedinstveno za vidjeti, zato što je takve stvari, takve pojmove, oblike teško naći tako sjedinjene na jednom području. To su uglavnom ili crteži i prikazi sad, na primjer, stečaka, kamenih spomenika, sa određenih hramova, ili su kipovi, različita lica, bogomajke, koja su danas čak mnoštvo toga je čak i uklonjeno s interneta, iz određenih muzeja. Vi danas ne možete neke stvari više pronaći niti na internetu, da u njima postoji informacija uopće kako je nešto izgledalo. I tako da u ovim brojima se onda za onoga ko traga i za povješću i za duhovnošću i nekako želi pomiriti ta dva svijeta, može se pronaći svašta. U nekim časopisima, recimo u ovom zadnjem, možemo sad taman si bila za taj Garabandal otvorila, da, da, ima članak Evanđelje Garabandala. Meni je recimo bilo Garabandal mjesto u Španjolskoj u kojem se u razdoblju između 61. 65. prošloga stoljeća ukazivala više puta Majka Božja djevojčicama koje su živjele u tom zapravo zaseoku, jednom vrlo jednostavnom mjestu u kojem su ljudi živjeli čisto jednostavno, dakle od plodova svojih ruku. Ono što je mene posebice, što mi se svidjelo u tom članku gdje autori govore kada već, znači nakon koliko vremena kada su došli tamo, nakon niza tih objava, nakon praktički 50 godina koliko je prošlo od tih objava, još uvijek se osjeća nevjerojatan spokoj na tom mjestu. Da, meni je to isto bilo potresno. Na ulicama, u zidovima, gore čak su i životinje u tom mjestu drugačije. Nekakav poseban mir i kod mačaka i kod psića koji su tamo, kažu, svi koji te gledaju tamo, uključujući životinje i ljude, gledajte zaista s nekim posebnim pogledom. I svaki dio tog mjesta je natopljen tom sferom koja je tamo. Ja ne znam, nisam bila, ali vjerujem da zaista postoje zemlja, postoje mjesta na zemlji kojima je takav osjećaj.
Slažem se. Evo, ovdje piše da su očevici prepričavali: mi nismo vidjeli ni Majku Božju ni dijete, no osjećali smo njihovu živu prisutnost. Nevjerojatno, s jedne strane, i za te djevojčice i za ljude koji su živjeli tamo, to je bilo baš direktni ulazak u srce Majke Božje koji se dogodio tamo. I po fotografijama i po zapisima koji su bili, po izjavama očevidaca. No, s druge strane, ono što je problematično je ta crna strana, mračna strana Garabandala, to je da nakon svih tih svjedočanstava koje su imale djevojčice, njihovih zanosa, uskih, ta ekstaza koje su doživljavale, praktički sve zataškano, veliki udarce, duhovne udarce, psihička zlostavljanja su doživjele praktički, razgovaralo se s njima, ima saznanja, da ih se toliko uvjeravalo da je to što su doživjele tamo laž i da Majka Božja ne postoji, da su one nakon tih tortura koje su prošle, kao onaj efekt Pavlovljev, čim bi čule ime Majke Božje, već su... bile u ekstazi. Ne, suprotno. Znači, toliko su ih uvjeravali, toliko su ih mučili da je to laž, da se to nije dogodilo, zaista ih i fizički mučili i tormentirali, da na kraju kad bi samo čuli Majka Božja, već im je bilo nema. Da, znači, jasno, praktički jasno su ih dresirali da na samo ime, na sami spomen Majke Božje negiraju, da je izbrisati. Zapečatili, da. Da, znači, s jedne strane, doživljaj božanske objave koji je bio toliko ekstatičan, zanosan, ushićen, one su živjele u bogo civilizaciji tada u Garabandalu. Znači, ovo o čemu mi pišemo, o čemu djed Ivan piše u svojim knjigama, o časopisima, o čemu se, i što smo rekli, su se mnogi filozofi zanimali za tu bogočovječanstvo, bogocivilizaciju, one su hodale u njoj. One su živjele i kada se pogledaju te snimke, kako one koračaju, kako one gledaju, kako se one ponašaju, ti vidiš da to nije onako kako bi se netko ponašao normalno. Znači, s jedne strane su doživjele tako nešto, a s druge strane ih je ovaj svijet, odnosno institucija, toliko kaznila za to da više nisu o tome niti htjele ništa zapravo znati. Sad, nama je teško o tome, niti ima vremena sad ići u detalje. Imate članak ovdje u časopisu, preporučamo do detalja sa slikama i ima dokumentarac, može se pogledati sa svim njihovim snimkama, video, kako izgledaju, kako se ponašaju u tim trenucima. Laičkom oku je jasno da to što one doživljavaju je konkretno. Jasno nam je da danas, pogotovo u Hrvatskoj, brojke su porazne, recimo za Hrvatsku što se tiče čitanja. Da, danas ljudi jako slabo čitaju. Možda sportske se čitaju, da, možda neki portali, ali evo, knjige zaista idu slabo. Tako da i u odnosu čak na regiju, kod nas ide nekako slabije, nama je to jasno, i časopis je u tom slučaju idealna forma da se približi kroz slike, da se približi kroz različitu tematiku, kroz različiti sadržaj, zapravo za svakoga ponešto. I da svako uzme ono što mu odgovara. Prekrasno si to rekla. Možda iza svega toga ostaje nekako naša nada da će se preko toga čitat više. No, s druge strane, mi nudimo alternativu. Eto, ako vas i sa ovim časopisima nekako ne nagovorimo, gledajte naše videe na YouTube-u. Šerajte, lajkajte, komentirajte. Da. S nama budite. Bez vas ništa. Evo, kako okrenem zadnju stranicu jednog časopisa, ide jedna misao: čovjek će biti od čistog zlata. Evo, samo na koricama jednog časopisa. Da ne čitate puno, ali da pročitate takvu neku izjavu, već nekako potiče čovjeka na razmišljanje. Je.
kako stvori današnjeg čovjeka da bude od čistog zlata? Pa treba se roditi neporočno. To vam želimo svima, na to vas pozivamo, da nam se pridružite, da se rađamo odozgo, da se mijenjamo, da svaki dan živimo na novo, da budemo drugačiji i bolji nekako od sebe jučerašnjim. Hvala vam što ste gledali besjedu, hvala vam na podršci. Još jednom molimo, dakle, ponavljamo od sestre Marije Mine, lajkajte, šerajte, subscribeajte se i pomozite nam i dalje. Evo, nekako da idemo naprijed i da budemo bolji. Pozdrav! Pozdrav!